Network. Cijenjeni gledatelji i gledateljice TV Istre, dobro vam večer. Ovo je još jedan kultivator i kao uobičajeno što znamo raditi krajem mjeseca, volimo se pozabaviti pitanjima i temama iz kazališta. Tako nam je i večeras. U goste došlo Istarsko narodno kazalište, Gradsko kazalište Pula. Pripremili su nam pregršt toga za mjesec koji nas očekuje, mjesec studeni. Između ostalog, tada je i Noć kazališta. Vjerujem da ćemo imati puno toga zanimljivog za vidjeti. Da ne kradem previše vremena, idemo odmah predstaviti društvo koje nam je došlo iz Pule. Ravnateljica INK Gordana Jermila Kajić, dobro večer, dobrodošli. Hvala, još bolje vas našli, srdečan pozdrav svim gledateljima TV Istre. Luka Mihovilović, dobrodošli u Kultivator. Hvala vama. I Andreja Gotovina, evo, plesna pedagoginja, koreografkinja. Dobro večer i vama. Dobro večer svima. Gordana, uobičajeno ja vas najavljujem kao gost, ali vi ste već polako i domaćini ovog kultivatora, što je dobro. Evo, 10. mjesec nam je pri kraju. Možda da sumiramo, rezimiramo što imamo još ovih dana, što nam je prošlo zapravo. Pa dosta toga imamo, iako smo se jako zalaufali ove godine, odnosno u ovoj kazališnoj sezoni 18. i 19. pa čak i prilično rano. Imali smo premijeru već 13. rujna, o čemu ste i vi izvješćivali i bili kod nas u gostima u kazalištu. Dakle, iza nas je premijera predstave Bizoni sinovi, koju smo radili u koprodukciji sa pozorištem mladim, odnosno u partnerstvu sa pozorištem mladih iz Novog Sada. Imamo iza sebe također nekoliko repriza i obnova. Obnavljali smo dječju predstavu Eni, koja je autorica, koreografkinja i redateljica Andreja. To smo igrali odmah početkom listopada u sklopu dječjeg tjedna. Imali smo niz gostovanja i dobrih glazbenih programa. I pred nama je, evo, studeni koji također obiluje programima, gostovanjima, našim reprizama, našom premijerom, i to ovaj put glazbenom premijerom. Nešto što radimo prvi puta u životu, to je operna jednočinka. I velike pripreme koje su počele također već ovaj mjesec, a to su pripreme za našu veliku, raskošnu, uvijek kažem, predstavu za djecu, koju premijerno izvodimo na Svetog Nikolu 6. prosinca. Zato je Andreja tu s nama, jer je ona spiritus moment čitavog ovog projekta i naše nove predstave. I na tu smo predstavu nekako zadovoljni i zaista ne štedimo ni autore, ni vrijeme, ni novac, jer želimo da to bude, to je posvećeno djeci, a djeca su najzahtjevnija publika i djeca su sigurno ona koja nikad ne možete prevariti i zato se mi njima krajnje ozbiljno i obraćamo. To se i vidi zapravo po svim tim produkcijama koje obično budu to božićno vrijeme. Svi i veliki koji zapravo gledaju imaju osjećaj da su barem na tren pobjegli u tu bajku, što pa je dobro. Nedavno je Luka stavio jedan komentar na neke fotografije koje su izašle vezano za našu opremu za rasvjetu koju koristimo u kazalištu, jednog renomiranog svjetskog proizvođača. Pa baš onako, te fotke izgledaju kao da su musicali brodvejski. Da, ne, stvarno, da. Predivne su fotografije i divno je što je u stvari taj portal i tvrtka od koje smo kupili opremu, koji su u stvari napravili članak u Istarskom narodnom kazalištu i njegovim produkcijama. Da, riječ je o rasvjetnim tijelima Robe Robin, to je svjetska tvrtka. Mislim, nećemo nikoga reklamirati, ali radimo u takvom mediju gdje je to doista iznimno važno. Evo, mi se isto tako trudimo, kao što su i ove naše nove teleskopske tribine, novo gledalište na maloj sceni. Na koje smo također... čestitke i na tome, da. Da, nismo bili ovdje od kad ih imamo, ali ste vi bili vi kod nas. Mi smo bili kod vas, da. Da, i doista
je podignut jedan standard kako za nas u produkcijskom smislu, koji nama olakšava procese organizacijske, ali isto tako i za naše gledatelje, zbog kojih u konačnici sve i činimo, jer da nema njih ne bi bilo ni nas. Ni tih kazališnih daseka. Dakle, htjeli smo da se i naša publika, naši gledatelji, naši posjetitelji ugodno osjećaju. Dakle, riječ je o nekih 177 mjesta, tapeciranih stolica, numeriranih, osvjetljenih, i tako da ljudi sigurno sada lakše prate, pogotovo predstave koje malo duže traje. Znate, nekad su ljudi počinju vrpoljeti, nije ti ugodna stolica, pa je plastična, pa je ovako, pa je onakva. Ali ovo je doista jedna ugoda promatranja, gledanja i sudjelovanja kao čovjeka u kazalištu. U kazalištu, da. Gordana, evo možemo odmah krenuti sa najavom toga što ste nam pripremili. Da, ja ću se ipak poslužiti ovako ovim našim letkom koji je izašao. On je poslan na adrese naših pretplatnika, tako da se zna koji su programi u pretplati. Ja ću ponovno naglasiti, iako više nije upis pretplate, da pretplatnici doista imaju onu pogodnost koju mi ističemo u onom letku za upis pretplate, a to je to da pored predstava koje su namijenjene njima, koje su uključene u cijenu pretplate koju su platili, da isto tako imaju mogućnost, pa gotovo svaki mjesec, dva do tri, a nekad i više naslova dobiti po pretplatničkom popustu, a taj pretplatnički popust nije zanemariv, jer je on od najmanje 50% pa do čak 98%. Dakle, dovoljno je doći, dati jednu kunu ili dvije i podignuti svoju novu ulaznicu, jer naravno ne može pretplatnik dobiti mjesto koje ima u pretplati kad je riječ o ovakvom pretplatničkom popustu, dakle što nije u pretplati. Mi ćemo imati također ovaj mjesec studeni dosta gostujućih predstava, i to u principu malih formi koje su nam na toj našoj maloj sceni, odnosno u novom gledalištu, ali ćemo isto tako reprizirati svoje predstave. Reprizirat ćemo Sluškinje Žana Ženea u režiji Damira Zlatara Fraja, i to već 7. Reprizirat ćemo predstavu Neprilagođen 9. Luke Mihovilovića, tako je, da, ovdje s nama. Luka Mihovilović je i autor i redatelj i izvođač, inače koautorica i koredateljica Gea Gojak, koja je režirala Bizone i sinove. I reprizirat ćemo predstavu Furbačona 2, da ne bi ljudi mislili da je to dva kao nastavak one Furbačone koju smo radili prije 10 godina. Furbačona 2, zato što je zapravo druga podjela, je li tako? Glumci su drugi, osim Radeta Radolovića koji je jedini ostao iz prve postave koju smo radili prije 10 godina. Ova je predstava Furbačona iz programa Čakavske scene. Igraćemo je na velikoj sceni, ali će još Luka malo predstavi reći. Igraćemo je na velikoj sceni zato da možemo primiti što veći broj posjetitelja, jer smo u Noći kazališta. Noć kazališta se tradicionalno održava treći vikend u studenom. Ovaj put to pada 17. studenog. Formirali smo jednu cijenu onako popularnu, da tako kažem. Mislim da je to 30 kuna. Da omogućimo što većem broju ljudi da u Noći kazališta dođu u kazalište i tamo se zadrže i zabave. Tako da će predstava igrati na velikoj sceni, baš zato da možemo primiti što više ljudi. I mislim da će ljudi iskoristiti upravo Noć kazališta kao, evo, izlazak, ne? Da, da, pa hoće sigurno. Da, da. Pa tako bude, evo. Noć kazališta je nastala kao nekako, kao najprije su je počela Noć muzeja, pa Noć kazališta, pa je Noć filma, pa će, tako. Zašto ne? Da. Bitno je sve ono što je dobro, pozitivno, što će izmamiti ljude da uđu u jedan drugi svijet i da izađu iz svoje svakodnevice i da uđu na trenutak u živote nekih drugih aktera, pa makar oni bili na sceni. Ne kaže nekada da se ljudi vole baviti i tuđim životima, zato gledamo sve te serije i ovo i ono. Ali dobro, kako ko stigne, sve je to za nas, za ljude. Ali ono recimo što bih možda istakla za početak je ovih nekoliko malih predstava, malih formi koje nam dolaze u studenom, tako da već 2. studenog, dakle u petak, nam u goste dolazi prvi puta kazalište iz Beograda, odnosno ovo kazalište Reflektor teatra. Kazalište iz Beograda su druga već bila kod nas. Riječ je o jednom autorskom projektu, Smrt fašizmu, o ribarima i slobodi, iznimno interesantnom. I moram reći da je ova predstava iz izbora našeg voditelja Pulskog foruma, gospodina Aleksandra Bančića. Kako naše kazalište već dugi niz godina, zapravo 2008. njeguje tu formu interaktivnog kazališta ili kazališta potlačenih, odnosno forum kazališta.
odlučili smo i u našoj ponudi za građansku publiku dati nekoliko takvih predstava koje su rađene po istom tom kazališnom konceptu i modelu, tako da nam u gosti dolazi ova predstava drugog. Zatim jedna mala mini forma, također soba za poglede, glumice Ivane Buljan Legati, koja je rađena prema tekstu Virginije Woolf. I također jedna mala forma, Ivana Buljan je nedavno dobila i nagradu za ovu predstavu i doista jedna mala forma. Mislim da one ljubitelje koji kazališta u onom smislu, neću reći zabavljačkom, nego ovom drugom, će sigurno zadovoljiti njihove potrebe i apetite, da tako kažem. Zatim još jedna mala forma, to su predstava Pluća, teatra Exit i kazališta iz Siska. Moram reći da smo mi Pluća već igrali i to u veljači ili ožujku ove godine. Međutim, kako je vladao veliki interes za ovu predstavu i kako svi nisu mogli gledati tu predstavu, mi smo odlučili predstavu ponoviti, igrati još jedan put. Riječ je o predstavi u kojoj su dva glumca, govori o problemima mladih ljudi koji dvoje o tome da li ući u brak ili ne ući. Dakle, neka pitanja koja postaju sve aktualnija i aktualnija. Igra naša Puležanka Jadranka Đokić sa zagrebačkim adresom i Jamar Bukvić, dva sjajna glumca, režirala je Aida Bukvić ovu predstavu. I evo, to su te male forme koje nam dolaze. Pluća su na rasporedu 12. ali ja neću se zamarati sa datumima, niti naše cijenjene gledatelje. Na našim web stranicama je raspored. Svakako mogu pogledati ono što ih zanima. Ono što ih zanima. Također imamo jedno zabavljačke kazalište, Dame biraju, teatra Al Teatar iz Sarajeva. To je predstava koja će sigurno biti ispunjena do posljednjeg, do posljednjeg mjesta. Rađene prema poznatom mjuziklu Skidajte se do kraja, Full Monty, tako da će sigurno privući veliki broj posjetitelja. I ono što je također jedan naslov koji je u pretplati, predstava Muškarci HR, gostovanje umjetničke organizacije Teatron i satiričkog kazališta Kerempuh. To je predstava koja je inače u pretplati. Režirao je Mario Kovač, igraju sjajni glumci Goran Grgić, Boris Vrtan, Filip Detelić ili Andrej Dojkić i Amar Bukvić ili Živko Anočić. Ova predstava je svojevrstan stand-up. Nastala je kao odgovor na vrlo popularnu predstavu istog producenta petžena.com. Dakle, ovdje su muška pitanja, tamo su bila ženska. I isto tako, kaže producent da ova predstava više puni gledalište nego ona ženska, jer da onu predstavu su dolazile uglavnom gledati žene, a ovu dolaze gledati i muškarci i žene. I žene, eto. Potrefili su koncept onda. Da, da. Eto. Idemo malo možda do Luke, evo da nam približi i Furbačonu, ali neprilagođenoga. Ajmo u noć kazališta Furbačona 2. Ovo je, rekli smo, druga postava. Evo u kratkim crticama o čemu se zapravo radi. Pa evo, u kratko, mi smo u 7. mjesecu imali premijeru na Kaštelu, na Ljetnoj pozornici. I ono što sigurno mogu reći, tada smo odigrali 3 dana za redom predstavu, mislim da je oko 900 ljudi bilo. Mislim da smo igrali još tjedan dana, da bi sigurno bilo puno. Tako da bi ovom prilikom pozvao publiku da dođe sada i vidi predstavu ne na Ljetnoj, ne na poluzimskoj pozornici našeg Istarskog narodnog kazališta i sigurno će uživati, jer igra će biti ista, možda i bolja, jer jedva čekamo ponovno igrati ovu predstavu svo četvoro, tako da. Predstava je na dijalektu, smo rekli, jel' tako? Da, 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 da. Producirana je iz, u smislu, čakavska scena je, tako da publici se to je jako velika. Super je stvar što je publika uživala u čakavskom dijalektu kao takvom, jer smo u stvari vidjeli cijelo njegovo bogatstvo, čak i mi koji smo radili. Da, vi ste se isto sretali sa nekim riječima koje su davno zaboravljene. Ja moram reći da je Branko Lučić napravio izvanredan posao, da tako kažem, koji je ovaj tekst, zapravo ovaj tekst je rađen prema Ruzantovoj mušici. Komediji koja je on toliko dobro i prepjevao, odnosno stavio u taj kontekst dijalekta, ali isto tako i adaptirao. Tako da je predstava stvarno
pršti od ovih riječi koje smo davno zaboravili. Stvarno je jedan omaž baš našem dijalektu. I vrijedi ih se prisjetiti. Da. I naravno, kad imamo još i Balenovića koji će to lijepo složiti. Da, redatelj je to lijepo složio, da, doista. Da. Luka, ova druga predstava, evo, čiji si glavni i jedini akter, da tako kažemo. A nisam baš jedini, tu mi je i moja kolegica, prijateljica Gija Gojak. Ova je pomogla, tako da... Mislim, kad se radi o neprilagođenom, to je predstava koju ja jako volim igrati iz razloga što je nastala iz tih nekakvih... Bila je tu posebna pažnja pri uopće izgradnji cijele predstave. Meni je srednjoškolska publika i publika koja je stari razredi osnovne škole. Nekako volim raditi predstave za njih. Mm-hmm. Čak kao glumac, tako i kao redatelj, kao nekakav autor. Tako da, u stvari, poslije svake predstave dobijamo uvijek nekakve osvrte od djece, od roditelja čak. Mm-hmm. I nekako to je stvarno velika, velika stvar za nekog koji pokuša učiniti nešto za publiku i dobija takav direktan feedback, rekao bih. Da, djeca su uvijek zahtjevna, ono što ste i vi rekli na početku, ali eto, imamo tu neku svetu ulogu da ih možemo educirati kazalištu i kulturi. Da, i uopće, mislim, i uopće ih oplemeniti na taj način, učiniti dobru stvar za njih, da se ponovno vrate u to kazalište i možda nađu nekakvo sklonište u tome, nekakvu utjehu, nekakvo pražnjenje od vanjskog svijeta u kojem su možda zadovoljni, nezadovoljni. Baš ova predstava i daje tu nekakvu utjehu. Komentari djece, odnosno publike koji su bili najčešće, zahvaljivali su mi što su na sat vremena imali društvo, u smislu toga što su našli nekoga koji može biti nekakav oslonac u problemu kroz koji oni prolaze. Mm-hmm. A mislim da su te godine tinejdžerstvo u stvari najteže i sami sebe postaviti na mjesto da bi bili spremni za dalje život. U kratkim crticama, samo o čemu se evo radi? Pa mi pratimo u stvari put ovdje je jedne osobe, neću uopće, mislim, radi se o dječaku koji raste, koji je posebni, jednostavno traži, ima nekakvu viziju svog života, ali jednostavno ne uklapa se u obrasce kako kliše, odnosno kako društvo nalaže. Ovdje je rađen primjer na vidu homoseksualnosti i jednostavno tu kreće problem od društva u kojem se on nalazi, od školstva u kojem se obrazuje, od roditelja, tako da on u stvari nalazi prepreke na svim tim poljima i u jednom trenutku uspijeva ih zaobići baš nekakvim tim svojim direktnim pristupom i prihvaćanju sebe kao individue, jer to je ono što mi kažemo. Pogotovo imamo jako puno djece u dramskom studiju s kojom radimo. Sada ste možda outsideri, ali jednog dana ćete biti sretni što ste outsideri. Jako lijepo rečeno. Jer u stvari svi se uklapamo u nešto, a ovako u stvari biti poseban i težiti nečem drugačijim je u stvari blagodat. Predstava je na repertoaru 9. studenog. I to dva termina, da. Dva ujutro termina. Imamo organiziranu posjetu škole, mislim da dolazi škola Vidikovac, viši razredi osnovne škole Vidikovac, a na večer je predstava u slobodnoj prodaji. I ono što ste vi prije govorili, samo da kažem da ljudi zato i imaju potrebu doći u kazalište, jer zapravo u kazalištu doživiš nekako iseljenje. Ti vidiš da nisi sam, da ono što ti možda u sebi imaš i što ne želiš niti komunicirati ni s kim, ti zapravo vidiš da i takvi postoje i onda se odvažiš i reći i možeš pokušati nešto napraviti i sa samim sobom. I mislim da je to ljepota. Mm-hmm. Zapravo, prihvatiš samog sebe u biti. Prihvaćati sebe u svakom slučaju i voljeti sebe, a onda, jer ako ne voliš sebe, ne možeš voljeti ni druga. Sa tom predstavom se i gostuje u Sisku, da, ili tako? 15. studenog smo festival Prolog u Sisku. Da. Osim te predstave i naš Walter Roša isto tako. Da, sjajna, Mistero Buffo, dakle, to je super predstava, ona zaista stane bilo gdje, tako da će uspjeti otići i u Medulin. Medulin nema kazališnu dvoranu, ali ima jedan lijepo uređen prostor, multimedijalan, gdje će, ja sam uvjerena, Walter napuniti tu dvoranu i zadovoljiti
sve, kako se zove, kako se za građani medulince? Medulince. Za medulince. Eko, medulince, da. Da. Da ne zanemarimo našu Andreju, ali ja se posebno veselim tom dječjem spektaklu. Slatka tvornica, rekli smo, da se zove premijera u prosincu. Malo, evo, ukratko o samoj predstavi, kako napreduju probe, kako sve to skupa ide. Pa da, evo ja bih se nadovezala kako je Luka rekao kako on voli tako raditi za srednjoškolce i voli raditi za djecu ono, viših razreda osnovne škole, tako ja jednakim žarom volim raditi za najmlađe. Jer isto tako mislim da zaslužuju veliku pažnju i da ih već od malih nogu možemo usmjeravati i educirati. Što se same Slatke tvornice tiče, ja bih to nazvala kao jedna predstava za djecu i njihove roditelje, prvenstveno. Tu se radi o priču, zapravo pratimo našeg glavnog junaka, Tina, koji je to, ostvarila mu se jedna velika želja i zajedno sa još četvoro djece odlazi u tu našu slatku tvornicu. Sve je inspirirano i samom knjigom Charlie tvornica čokolade. Iako smo ono mi dosta skrenuli sa puta i stavili sve to i u naše današnje vrijeme i među našu djecu i naše odnose. I ono što pokušavamo i sada je to u samom procesu je baš skrenuti pažnju na to roditeljstvo danas, kako je zapravo izuzetno teško biti roditelj i kako imamo jako malo vremena u životu za tu svoju djecu i koliko god su nam namjere jako, jako lijepe i želimo, ali dešavaju nam se nekakve greškice putem i da zapravo ono osnovno tu ljubav i nekakvu potrebu za srećom, za pripadnošću zadovoljavamo krivim načinom, da li razmaženošću, kupovanjem stvari koje su nam nepotrebne, da li svoje slobodno vrijeme ili kada u trenucima kad ne znamo šta bi zamijenimo sve nekakvom video igricom, neke potrebe zadovoljavamo isključivo hranom, mislimo da neke svoje možda ambicije trebamo realizirati kroz našu djecu. I tako, to je nekakav pristup koji sam ja pokušala prožet kroz ovu temu, a da to i dalje ostane vrlo bajkovito i vrlo lijepo i da se zapravo i dobro ono zabavimo. Ono baciti. Tako, i da pronađemo ono pozitivno na kraju, da vidimo da postoji ta druga strana i da je nekako svi ti akteri pronađu. A i kroz tog glavnog junaka nekako prožeti tu neke obiteljske vrijednosti i ljubav, kako nam zapravo na kraju krajeva treba jako malo. Mislim da smo danas zapeli u nekakvom materijalnom svijetu gdje zaboravimo da je ono i sjediti kući na večer, igrati čovječe zapravo puno vrijednije nego da to dijete doživi Gardeland ili ne znam. Da smo zajedno. Da zapravo, smo zajedno, da ta obitelj se drži skupa, da razvijamo te neke vrijednosti i toplinu. I to bi mogla kao nekakvu glavnu karakteristiku sada istaknuti. Ekipica je sjajna, ima nas jako puno, ja volim velike predstave, znači da što više naših dramaca pronađe svoje mjesto, na taj način i ta djeca se obogaćuju i rastu i ja skupa s njima. Tu je naravno Luka uz mene u ulozi Bonka, tog slastičara neviđeno kakav svijet još nije upoznao. Tu su i dvoje starih kolega, znači Gordana Matana i Zoran Blažeski u ulozi bake i djeda. Aleksandar Bančić kao jedan od roditelja i naravno sva naša divna, talentirana djeca, mlađa i starija. Tako da smo jedan lijepi kolektiv. Sve nam je slatko, na dijeti smo svi jer su svoje, jer je jako teško biti na probama i jedino o čemu pričamo su bomboni i slastice i sladoled i ovako. Tako da onda kada tako imamo probu, onda si kriškice mandarina i sve neke zdrave bananice posložimo po prostoru pa kad ide to žderanje, da se ne jedu ti stvarni bomboni nego da kao držimo liniju. Jer sve što nakon probe, to što scenu koju smo taj dan radili, o čemu smo pričali, svi završamo na večeri. Ono. Ako smo spominjali lazanje, svima se jedu lazanje. Tako da moramo malo misliti na hranu, ali nam je lijepo i zabavno. Koliko imaju najmlađi evo, glumci i glumice? Najmlađa djevojčica u predstavi ima 10 godina. Kako je raditi ovako sa mićima? Pa lijepo, već u Eni mi je to bio neko novi onako, smjer. Oni su jednostavni, direktni, iskreni, njima je to igra. Oni se tek u nekoj završnoj fazi krenu zamarati time da sad stvarno to mora biti baš tako kako smo se dogovorili, jer oni bi do zadnjeg trenutka nešto novo isprobavali. Ako treba, digli ruku usred predstave i otišli piškiti i tako ono. Ali u principu shvate, u jednom trenutku kad se stisnu, to postaju pravi mali glumci i jako dobro razumiju da zapravo oni sada proizvode nešto za druge. Ali isto tako čuvamo to do zadnjeg trenutka. Neka se igraju jer baš ta njihova
svježina donosi jako puno ideja. Mm-hmm. I onda zapravo vidim ja i stariji kolege se tako u nekoj sceni nađu sa nekakvim pitanjem koje zapravo rodi jednu novu situaciju koju onda definitivno zadržimo jer mm-hmm. ako, pa i po njoj vidimo već na čitačim probama, sjedi pa se smije pa onda znamo da je dobro jer ona uživa, ona već sada sve to vizualizira za razliku od nas odraslih gdje je to čista ono, informacija, hladno pristupanje, a ona to sve vidi i onda je to lijepo. Mislim, to je zapravo škola i nama odraslima da se sjetimo velika, biti djeca. Da, svakako. Ne smijemo nikada prestati. Ne. Tako ne. Je. Ali biti sretni. Gordana, da. Evo možda pred kraj našeg druženja imamo i glazbeni dio da, u studenom. Molim vas da baš to predstavite. Reći da je ovo razlog zašto ovaj naš program nakon 17. nakon Noći kazališta više nije tako velik. Naravno da moramo ono barem 10 dana do 2 tjedna dati prostora ovim mladim glumcima, jer njima treba ipak više dati prostora i vremena da oni to realiziraju onako kako treba. I zbog toga ćemo u nastavku, dakle nakon Noći kazališta, imati još malo glazbe. Prvo je riječ o toj operi jednočinki, Kača Lontana, Antonija Zmarelje. Našeg moram reći da je Antonio Zmarelja radio, živio i stvarao u Puli. Da se njegov rad valorizira u posljednjih možda 20-ak godina, prije toga vrlo, vrlo malo ili gotovo ništa. Posebnost ove opere je u tome što je to, što ona nije orkestrirana, što je pisana samo za klavir i u tome je ona i jednostavnija naravno za postaviti, za izvoditi. Zbog toga se ona i našla na našem repertoaru jer mi doista nemamo resurse za producirati operu, to je svima jasno. Ali evo, zajedno sa Hrvatskim narodnim kazalištem iz Varaždina, jer je riječ ovdje o koprodukciji, uprizorit ćemo tu operu jednočinku, Zmareljinu, najprije kod nas u kazalištu. Premijera je 22. studenog u 20 sati i to na maloj sceni jer je to mala forma. I nakon toga će predstava biti premjerno izvedena i u Varaždinu. Redatelj je gospodin Ozren Prohić, on je inače umjetnički direktor HNK u Varaždinu, inače poznati redatelj, pogotovo opera. I kao što sam rekla, sudjeluju dvoje pjevača, riječ je o dvije pjevačice, sopranistici Jeleni Štefanić i mezosopranistici Sofiji Cingula. Dakle, Zmarelja konačno, nakon dugo, dugo godina zapravo, na pozornici Istarskog narodnog kazališta, biti će to premijera i jedna repriza nakon toga 23. A 24. u subotu završit ćemo taj program studeni pa do premijere ćemo svi se morati strpiti. Završit ćemo sa jednim obljetničkim koncertom. Riječ je o koncertu Marija Batifjake koji će održati koncert u povodu 25. obljetnice njegovog umjetničkog rada. Biti će tu on sa svojim stand-up showom i stand-up comedy, stand-up tragedy, kako je sam rekao, ispričat će nam svoj život, no onako kako samo on to zna. Ugostiti će velika imena naše estrade, bit će tu Josipa, Tereza, Mišo i da ne govorimo dalje. I naravno njegov orkestar koji ga prati uvijek, klavijature, bas, bubnjevi i tako dalje, ali sve informacije su na našoj web stranici i u našem letku. Lijepi su vam leci, da. Evo neka ih svatko onda i pokupi, ali tako, vrata kazališta su naravno otvorena. I na našoj su stranici u PDF-u također. Svašta toga ste nam pripremili kao i uvijek, nemojte se zaboraviti malo i odmoriti. Hvala. Hvala vam najljepša što ste odvojili vrijeme i došli u večerašnji Kultivator. Hvala vama. Pozivam vas da i dalje ostanete uz program TV Istre i da svakako posjetite pa barem jedan od naslova koji se nudi u Istarskom narodnom kazalištu, Gradskom kazalištu Pula. Vjerujte, zavoljet ćete kazalište i na novo mu se uvijek vraćati. Želim vam laku noć iz Pazina. Network.